I ovdje jedan lijepi, lijepi dućan, odnosno cvjećarna, koja predaje Christmas trees, znači drva, božićna drvca, skroz unutra, u ulici, ravno, također drvca. Ovdje je pub jedan ispred, je dostava za pub. Ali drvca su nešto stvarno lijepo. Baš lijepo, interesantno, sve za dekoracije. I ovdje je mala uska uličica sa drvcima i kućice za ptičice, zvonca, zvonca. Wow, baš je lijepo. Unutra. I preko je pub. S kumpirima za danas. Sada je dosta rano za ovdašnju populaciju, znači oko 9 sati, prošlo je 9 sati. Subota je, što je za njih rano. Pa tek je opskrba u toku. O, malo izloga.